Ta tradicija nastavljena je i danas, a vjernici uz duhovne nakane iskoriste vikendi za odmor i rekreaciju u prirodi, te često sa svakojakim mogućim prijevoznim sredstvima, čak i pješice, dolaze dan ranije i noć provode na toj lijepoj planini. Mi dolazimo ovdje svake godine, dolazimo ovdje na Bitonju, dojemo zamisu, dojemo malo razgledat sa svijetom, da se družimo. Tako, svake godine mi tu dođemo. Ja sam i prije rata ovdje došla, kad je prvi put se organizirao, prve nisam godine, onda smo poslije došli. Pješke iz od župe podume, eto rećemo. Jučer smo došli ovdje, dolazimo svake godine na misu, gledamo da nam to bude tradicija. Sinovi smo tu prenoćili, vrijeme je odlično bilo, zadovoljni smo sa svim. Bilo nas je 15-16. Pješice se na Bitovinju popeo i župni vikar u Novom Šeheru, fra Miroslav Batarilo, koji je i predvodio misno slavlje. On je u propovjedi, među ostalim, govorio i o značaju i očuvanju prirode. Najprije poruka je ta da mi je drago sam došao ovdje, na ovo mjesto, iako sam rodom iz Novog Šehera, iz Bosne, ali pošto sam živio u Sloveniji 47 godina, prvi puta sam na ovoj visini. I poruka normalna je prije prijateljima planina da očuvaju ovu prirodu čistu, da uživaju u svježem zraku i da nastaje kao kršćani svugdje pokazuje da su kršćani. Posebno će to biti nekako rečeno kasnije propovijedi, da pokažemo svojim životom tko smo. I treba u lijepu prirodu sačuvati. Istina, lijepo je volko svijet da došli automobilima, ali bilo bi bolje da se automobila ostavili malo niže, jer ovako u Sloveniji se nešto neće vidjeti. Ali eto, polako bolje da dođu, posebno stariji, automobilima, a inače ostali bi mogli pješke mlađi, ja nisam više mlad, 68 godina, ali jučer sam pješačio 4 sata i jutro smo došli od žestika još ovdje, ali to je sitna stvar za mene jer sam naučio hodati. Pa drago mi da ste došli ovdje, možda ćemo nekome svidjeti se, možda upravo ta poruka da se čuje prirodu, ne dovede do toga automobilima, da sami pješače i nastoje podnijeti za sobom ono što su donijeli. Jer više puta sam sreo, vidio prazne one boce, plastične, pune donesu gore, ne mogu vratiti prazne u dolinu. Dakle, neka ipak nastoje sačuvati u prirodu čisto dok je imamo i dok to nam je Bog dao i ne smijemo to uništavati. Na ovom mjestu jako veliki broj stoke, sitne i krupne je dolazio radi ispaše i bila jedna tradicija više stoljetna da se održavaju čobanske mise. Ova tradicija je bila aktualna sve do 60 i nekih godina, međutim bila je prekinuta obzirom da više ovaj pašnjak nije imao tu funkciju. Više nema na tisuće i tisuće grla koje pasu da se čuju zvona i tako dalje. Ovdje imamo jedan grob, zove se Martinov grob, nemamo sigurnih podataka na kojeg se to Martina odnosi, ali ovdje je svakako prelazio jedan karavanski put iz Hercegovine prema središnjoj Bosni. Moguće da je stradao ili prolaznik, putnik ili čoban i tako dalje. I ovo je jedno ustaljeno mjesto gdje se održavaju čobanske mise i ova tradicija je oživljena negdje pred ovaj zadnji rat i poslije rata i tako dalje. Jedno lijepo okupljanje, jedno druženje sa prirodom, jedno druženje sa tradicijom koju moramo čuvati, njegovati i prema prirodi imati jedan pozitivan odnos. Čobanske mise u prošlosti nisu bile rijetkost. Osim duhovne, njihova namjena bila je i ta da se susretnu i popričaju ljudi koje posao tjera da dugo žive odvojeni od svojih kuća. I na planini Vranici, točnije na jednom njenom vrhu, Vran Kamenu, očuvana je tradicija čobanskih misa. To je ilindanska misa koja se svake godine služi tjedan poslije blagdana Svetog Ilije.